Izvođenje plinskih instalacija, instalaciju centralnog grijanja i solarnih sistema, Davor Lacović sa svojim je kolegom i prijateljem izučio još prije 20 godina. 2001. godine smo kolega i ja vidjeli da postoji veliki interes za taj posao i vidjeli smo da bi mogli i sami početi raditi. Naučili smo se raditi kod bivšega gazde, pa smo krenuli polako. Prvo nas dvojica, dakle onda je na kraju firma, to jest obrt prerastao na maksimalno nas je bilo 7 zaposlenih. No u Zagrebu gdje je obrt otvoren, situacija nije bila baš perspektivna, pa su se nedavno dosjetili istražiti i neka druga tržišta. Budući da je ova kriza globalna i zapogodila i nas, instalatere i servisere, osjetili smo da bi moglo biti interesantno bilo ovo tržište Dalmacije koja se plinificira. U Zagrebu je konkurencija je velika, posao je pao, masu ljudi ostaje bez posla, i rade u fušu, smanjuje nam cijene, a mi po tom ne možemo opstati na tržištu. A ovdje smo ovoga osjetili, imali smo ovoga podršku od gradonačelnika ovdje i od maltene lokalne zajednice. No čak i unatoč svoj podršci, ovakav je pothvat ipak prilično zahtjevan. Uložili smo sebe, svoja financijska sredstva normalno. Ne očekujemo nešto ogromno, ali očekujemo da ćemo moći živjeti od ovog posla. Novi pogon u Biogradu svečano je otvoren proteklog tjedna, a podršku su iskazali brojni kolege i suradnici. Vjerujem da će se to brzo prepoznati od strane građana grada Biograda i šire, u smislu da će se oni njima obraćati u budućnosti prilikom odabira adekvatnih rješenja po pitanju grijanja, odnosno pripreme tople vode. Nadaju se da će u skorije vrijeme imati priliku i pružiti nova radna mjesta lokalnom stanovništvu, što obrtnicima ovog područja općenito jako dobro polazi za rukom. Možemo reći da je unatoč ovoj krizi situacija dosta stabilna, a mislim na broj obrtnika koji djeluju na ovom području. Njih je u Biogradu oko 750 koji uspješno odoljevaju krizi. Dosta su žilavi, bore se i tako da imamo jedan ujednačeni broj obrtnika, s tim što se u zadnje vrijeme pokazalo da sve više obrtnika prelazi na sezonski rad. Ovaj grad stvorio izuzetno pogodno tlo za obrtnike, a najviše time što su velikim dijelom uključeni u gradske strukture. Dogradonačelnik grada je u dosadašnjem mandatu bio obrtnik, predsjednik vijeća je bio obrtnik, u našem vijeću također ima nekoliko obrtnika i ja sam među njima. Tako da u biti je to recept za uspjeh obrtnika, jer smo upoznati sa svim projektima grada, tako da možemo odlučivati, učestvovati, savjetovati. Grad Biograd nije veliki grad, to je mali grad sa 5600 stanovnika. Mi smo zadovoljni, mi omogućavamo, politika je tu da omogućava, znači, neke prostore gdje će se obrtništvo razvijati. A prostor za prezentaciju obrtnika omogućavaju i zanimljivi događaji u organizaciji grada. Uskoro nas očekuje tradicionalna manifestacija Najduži stol u Hrvata, koja okuplja brojne proizvođače Eno Eko gastro proizvoda. To su prilika da se obrtnici na način pokažu s čim se bave, da se reklamiraju i nama je drago, evo i ovu priliku koristim da pozovemo sve obrtnike cijele Hrvatske, jer je pristup na stol je besplatan, samo se javi na vrijeme. Rok za prijavu je 20. svibnja, pa se požurite ukoliko želite sudjelovati ili barem posjetiti ovaj obrtnički grad, za koji slobodno možemo reći kako predstavlja pravi primjer učinkovite podrške razvoju hrvatskog obrtništva.